Dobar dan, dragi gledatelji, pratite emisiju Omiška kronika. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović kod župne crkve Svetog Ciprijana u Gatima obilježena je 76. obljetnica pokolja koju su združene snage talijanske vojske i četnika Popa Đujića izvršili nad hrvatskim pukom. U drugom dijelu emisije pogledajte kako je bilo na prijemu kod gradonačelnika za vijećnike Dječjeg gradskog vijeća, a u sklopu Dječjeg tjedna koji se održava pod motom Vole te grade, tvoja dica. Crni listopad, tako se najbolje može opisati dan koji je 1941. donio najveću tragediju u povijesti Gata. Na današnji dan 1942. godine četnici su pod odobrenjem talijanskih okupatora zašli u zaleđe Omiša i u Gatima započeli svoj krvavi pir. Iza njih je ostalo 96 ubijenih muškaraca, žena, staraca i djece, a selo je bilo spaljeno i opljačkano. Najmlađa žrtva pokolja imala je samo 9 mjeseci. Tim povodom danas se u Gatima održala svečana komemoracija za sve poginule. Jedan od rijetkih preživjelih četničkog pokolja, Andrija Pivčević, prisjetio se dana kada je kao osmogodišnjak skoro poginuo. Rana sam zadobija 9 ukupno. Ovdje sam uvatio za nož, ovo iz prstena ovo ne mogu gibati. Ovo je cijeli dlan, ovdje mi je sriva za se vidjela, ovdje sam disa, jer nekako se to reče stručno, i tako eto, Bog me samo spasio, da, jer sam ležao pod mrtvim 3-4 sata i zvuka se sam, što sam rekao i malo prije, jednu 500 metara, i tako da je pravi čudo što sam ostao živ. Izaslanik predsjednice Republike bio je splitsko-dalmatinski dožupan Luka Brčić, koji je istaknuo kako je rijetko koji hrvatski kraj doživio toliki broj zločina, kao splitsko-dalmatinska županija. Puno je ožiljaka, puno je ranjeno tkiva, ali treba nastaviti, treba graditi sadašnjost i budućnost i da se ove stvari više nikada ne ponove. Zapravo to je i smisao po mene ovakvih komemoracija, uz poštovanje i zrasti poštovanje našim mučenicima, ali isto tako tražiti i zahtijevati i pisati, istraživati istinu i tražiti ispriku od onih koji su prouzročili, tako da na tim zdravim temeljima možemo graditi i bolju sadašnjost i budućnost i odgajati naše mlade u jednom zdravom suodnosu. Saborski zastupnik Ante Bačić rekao je kako ova vlada čini sve kako bi zaštitila nevine žrtve svih režima. Vidimo u ovom kraju u kojem definitivno treba odati počast da je svaka obitelj, svaka kuća izgubila ili jednoga člana ili cijele obitelji ili su ranjeni. Bitno je da i Vlada Republike Hrvatske, ali i Sabor rade upravo na suočavanju sa prošlošću i preko vijeća za suočavanje s prošlošću od Vlade Republike Hrvatske, samih zaključaka toga vijeća, ali upravo zakona koji će uskoro doći u Hrvatski sabor, upravo da ovakve činove iz naše povijesti koja je prepuna ovakvih tragičnih događaja, da jednom to stavimo ne iza sebe, nego da se jednostavno suočimo s tim, da znamo točno od kojih je počinio, zašto su se te stvari dogodile i da možemo krenuti u budućnost graditi normalne odnose. Na komemoraciji je sudjelovao veliki broj načelnika i susjednih općina, a predvodio ih je gradonačelnik Omiša Ivo Tomasović. Pa evo, glavna poruka po meni bi bila da se ne smije nikada zaboraviti ovakvi zločini, ovakve žrtve koje su se dogodile, dakle, prije 76 godina tu na 1. listopada u Gatima i okolnim mjestima. Gospodin Pivčević, svjedok i jedan od preživjelih tog muškog zločina, je sam rekao da moramo živjeti kršćanski, praštati, ali nikad zaboraviti i nasvećivati se. Da nam ovaj zločin mora biti pouka da za budućnost, da se nikad ne zaboravi i da se nikad ne događa ovako nešto ponovo. Gata su samo jedno od mjesta u Splitsko-dalmatinskoj županiji koja su osjetila bijes rata. Nema mjesta u županiji koje je u Drugom svjetskom ratu bilo pošteđeno pokolja. Tko god je dolazio činio je gnjusne zločine, od ustaša i njihovih fašističkih saveznika koji su same doveli u ovo područje, pa do ratnih pobjednika koji su u poslijeratnom razdoblju također terorom krenili u obračune. Zbog toga se Hrvatska treba okrenuti budućnosti, povijest ostaviti za sebe, ali ne zaboraviti, a žrtve svih režima
jednako i bez umanjivanja pijeteta poštivati. U sklopu Dječjeg tjedna koji se održava pod motom Vole te grade tvoja dica i ove godine gradonačelnik grada Omiša organizirao je prijem kako bi poslušao želje najmlađih i na taj način omogućio kvalitetnije odrastanje u njihovom gradu. Grad nam je ustupio na korištenje novi prostor koji se zadnjih godinu dana intenzivno renovirao i prilagođavao da bude koristan nama u društvu naša djeca, dječjim gradskim vijećnicima na korištenje. Imamo u planu različite aktivnosti još uvesti i obogatiti taj naš program. Evo, jedno od akcija koja mi pada na pamet su besplatne repeticije koje ćemo provoditi za djecu. Repeticije će držati članovi, odrasli, volonteri društva naša djeca, ali i sama djeca međusobno će pomagati jedni drugima. Tako smo mi to zamislili. Dobra suradnja s gradom uz vrijedne djelatnike poticajna je za ostvarivanje brojnih akcija i projekata. Svake godine nas primi gradonačelnik i dječje gradsko vijeće i predstavnike iz osnovnih škola gdje s njim razgovaramo o našim potrebama i dajemo mu prave informacije s terena kako bi znao na kojim područjima treba raditi. Završavamo taj naš dječji tjedan s danom igara na plaži i ove godine smo osmislili još jednu akciju za koju smatramo da će biti stvarno hvale vrijedna i korisna, a to su poruke djece odraslima u kojoj akciji prikupljamo različite poruke djece i oglašavamo ih na uličnim panoima. To jest ovdje kod nas na Fošalu, na najfrekventnijoj ulici. Tako da smatramo da će na takav način te poruke stvarno na pravi način i najbrže doći do nas odraslih. Djeca očito misle da gradonačelnici imaju neograničene ovlasti, pa se tako među brojnim upitima pronašla jedna neobična želja. Zamolila sam gradonačelnika da vrati Mandžukića u reprezentaciju i da nam napravi novo igralište za i cestu za role i bicikliste. Gradonačelnik je baš super i mislim da će mi ispuniti moju želju. A bilo je tu i želja koju gradonačelnik može ispuniti. Mi smo pitali gradonačelnika da nam obnovi naše igralište u Bloketaru, jer naši roditelji su se tu igrali kad su bili mali. Tamo je puno pukotina, pa smo mi pitali gradonačelnika da nam to uredi i stavi travu da bi mogli kao se igrati kao i oni prije. Ja bih htio rađe da u Pisku dobijemo jedan kamp nogometa, zato što uvijek na Bloketari nam padne balon. Tili bi jedan kamp nogometa, bio bi jako sretan ako dobijem tu želju. Svi djelatnici grada kontinuirano rade na poboljšanju kvalitete života najmlađih uz realizaciju brojnih projekata. Grad kontinuirano radi na tome da poboljša infrastrukturu, odnosno da bude što više igrališta za djecu. Isto tako podržavamo kontinuirano rad društva naša djeca. Ove godine uspjeli smo riješiti nove prostorije za djecu da bi imali bolje uvjete za rad i na tome ćemo kontinuirano raditi, kao što sam već rekao, a nadamo se da ćemo do kraja godine uspjeti i dobiti status grada prijatelja djece. Dakle, Omiš je u zadnjih godinu dana intenzivno radio na otklanjanju tih nedostataka koje nam je komisija naložila kako bi stekli status grada prijatelja djece i evo, očekujemo do kraja godine da ćemo to i uspjeti. Kroz sljedeću godinu započinju radovi na izgradnji nove srednje škole, koja će omogućiti učenicima bolje uvjete obrazovanja. Grad Omiš je zajedno sa županijom pokrenuo projekt izgradnje nove srednje škole, dakle dobivena je građevinska dozvola i očekujemo u idućoj godini početak i same izgradnje koja bi trebala trajati 2 godine, dakle radi se stvarno o jednom suvremenom i zaista prekrasnom objektu. A osim toga, u trenutnoj tijeku isto tako energetska obnova osnovne škole, tako da će djeca zaista imati puno bolje uvjete za rad nego što su do sada imali. Društvo Naša djeca grada Omiša broji 40 članova i 20 volontera, koji svojim doprinosom utječu na kvalitetu slobodnog vremena djece. Riječ je o humanitarnoj udruzi civilnog društva u kojoj ljudi dobre volje promiču i vode akcije te aktivnosti namijenjene dobrobiti osnovnoškolske i predškolske djece. Ovakve i slične udruge izvrstan su primjer dobre koordinacije svih čimbenika koji se trude da naša djeca izrastu u mlade i zdrave osobe.
Dragi gledatelji, došli smo do kraja emisije Omiška kronika. Gledajte nas ponovno za 2 tjedna, a do tada srdačan pozdrav!